Tražili su vode, dala sam flašu vode i oni su to popili i sjeli su čak dole na asfalt, a od kucu je, nemaš kad ne razumiju naš jezik. Pa simpatično mi, one muslimanke nosu onako one marame i baš je dobro. Pa ništa, zašto, sve je dobro vidjeti. Pa što meni je to lijepo vidjeti da oni dođu recimo iz neke zemlje tamo tu kod nas. Baš je dobro. Ljudi malo gledaju drugačije jer su većinom umotani, crnci su. Ima i puno. Ovako izgledaju čisto uredno, ali dok mislim tamo gdje stanovi baš i nisu uredni. Ja koliko sam ih vidio nisam vjerio da divljaju. Ali nije nikom ugodno. No. Nije me strah, ali za kad ja po noći ne grem tako, ali ja nimam rada crne ljude i nimam gotovo rada. Bolje da su u svojem kraju. Ja osobno ne, mada s druge strane gledajući ko ima čerku, onda malo je nelagodno. Danas sutra svašta može biti. Nelagodno se osjeća, ne znam s kim posla ima, ne znam ko je, ni kaj je, ni ne znam. Navodno i da su tu negdje, da su ulovljeni u pokušaju, provali u kuću, to su sve neprovjerene informacije, ne mogu tvrditi ono što ne znam, ne. Radite noću, idete sastavljati vlak i ti sastavljaš, uđeš među vagone, ono čovjek stoji. Joj, viče Slovenija ili Slovenija i onda moraš ga prijaviti šefu, šef zove policiju i onda njih sprovode. On bježi zato što nema. Znate, proda ženu da bi došao u Hrvatsku živjeti, jer misli da će ovdje kupiti dve. Recimo, imala sam i slučaj prije, ne bilo lani mislim, vodila sam dijete kolicima, jedan bračni par sa svojim djetetom, išli su iz dućana, punu vrećicu su nosili, on je izvadio kekse, ovako pakirane kekse u vrećicama i moje unuci pred kolica uzmi recimo. Znači ti su bili stvarno i moja se boji djeca kao ona znaju, još su crni ljudi, oni gledaju to. Ova nije uzela, on svojim riječima, ja ga ne razumijem. Nije izvadio, ništa diralo, samo cijeli paket tih keksića. Nisam uzela, ne osudim se, rekao ne znam, to ja sam onako hvala svojim riječima, onda su oni odustali, otišli su dalje. Moja žena im dala, meni ne paše više, hlače, košulju, majicu, to je nekima da koji nema. Sve vidjeli su da jedan kaj išao na japanka i kratke rukave, ovake zima. Nema se kaj obući. I životare, možda čim će se baviti, danas sutra nije nam od čega živjeti, ono kako bi oni živjeli. Znači, možda će se baviti kriminalom, vjerojatno. Kod mene iskreno žaliju susjedi da im uzimaju stvari s balkona ili negdje ispred kuće kad ostavu neke stvari. Jedna je baš gospođa ostavila vrećicu i biciklić mali i veli dok se vratila već vidi kako je žena uzela taj bicikl i ga odnese ga i sad veli se s njom svađati. Odustala sam, veli nisam htjela se s njom prepiti.